lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan na početku lokalnog Podravskog radija. Nakon proslave Dana grada Đurđevca te svečane sjednice povodom Dana grada, svoje pozitivne dojmove su u gradskim temama Podravskog radija iznijeli gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči i predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca Željko Lacković, koji je prokomentirao tko je sve došao na sjednicu, a tko nije. Mi smo tradicionalno i kulturno pozvali sve one dužnosnike, političke koji sudjeluju u javnom društvenom političkom životu. Ovaj puta smo imali goste sa područja Bjelovara, dakle bivšeg bjelovarskog župana gospodina Bajsa, sada saborskog zastupnika u Hrvatskom saboru, saborskog zastupnika i gradonačelnika Bjelovara gospodina Darija Hrebaka. Bili su tu prijatelji, načelnici naših okolnih općina, prijatelji iz Lovasa. Moramo primijetiti da su izostali najviši dužnosnici koji su u Hrvatskom saboru, ovdje upravo iz naše Koprivničko-križevačke županije, gospodin Sobota i gospodin Jakšić. Gospodin Koren se obratio biranim riječima, objektivno je sagledao i ono što se u našem gradu zbiva, ono što su nekakvi problemi na kojima treba raditi, ono što u budućnosti bi mogli i trebali rješavati. Dakle, svi oni koji su sretni što se naš grad Đurđevac iz godine u godinu sve više i više razvija, što je svakim danom sve ljepši, bili su ovdje, a oni kojima to možda nije baš skroz po volje, ih nije bilo. Gradonačelnik Janči naglasio je kako se u proteklom razdoblju Đurđevac sve više ogleda kao grad manifestacija. Grad događanja, grad manifestacija, evo samo povodom Dana grada je bilo 35 događanja, od nekih koji su prvi puta organizirani poput trail utrke u našoj park šumi Bori, koja je bila iznimno posjećena, do konjičke utrke u daljinskom jahanju koja se već tradicionalno odvija i koja ima duplo više natjecatelja nego što je to druga po brojnosti utrka u Hrvatskoj. Imali smo i prekrasan koncert Kuda, brojna događanja na našem glavnom gradskom trgu gdje je došlo jako puno ljudi, pa i na koncert u subotu. Sve naše udruge sudjeluju u pripremi ovih manifestacija i događanja i zapravo su ta događanja i preduvjet za razvoj turističke ponude u samom gradu i mi smo pokazali da imamo što za pokazati, ali isto tako i ljudi su pokazali da vrednuju i cijene ono što mi pripremamo i dolaze nas podržati u našim aktivnostima. Cijelu emisiju Gradske teme možete poslušati u reprizi u našem programu danas u 19 sati te pogledati na našem YouTube kanalu. Gradonačelnik Janči i predsjednik gradskog vijeća Lacković svim slušateljima uputili su i čestitku povodom nadolazećeg praznika rada. Želim svim slušateljima čestitati praznik rada, odnosno 1. maj, i pozvati ih na druženje u park šumu Borik kod našeg hostela. Svima koji žive od svoga rada, onima koji su se već naradili, oni koji su napadnu snage, oni koji znaju da bez rada nema niti kruha, ja od srca čestitam 1. maj, međunarodni praznik rada. Na području županije trenutno se realiziraju najveće investicije u obrazovnom sektoru u posljednjih 10 godina, a jedna od njih je izgradnja 5 školskih sportskih dvorana u općinama Sveti Ivan Žabno, Sveti Petar Orehovec, Kalinovac, Kloštar Podravski i Rasinja. Vrijednost tog projekta koji županija provodi u partnerstvu s općinama je oko 74,5 milijuna kuna, dok je još 4,5 milijuna kuna vrijedno opremanje dvorana. Navedene općine ove će godine dobiti nove, moderne, potpuno opremljene sportske dvorane koje će podići standard cijelog obrazovnog sustava na višu razinu. Izuzev dvorane u Kalinovcu koja je nekoliko godina čekala svoj dovršetak, sve ove građevine građene su od temelja do krova. Radovi na dvorani u općini Sveti Petar Orehovec su dovršeni, kao i radovi na dvoranama u Svetom Ivanu Žabnom i Kalinovcu, dok se dovršetak radova u dvoranama u općinama Rasinja i Kloštar Podravski očekuje u drugoj polovici ove godine. Župan Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić i pročelnica Upravnog odjela za obrazovanje, kulturu, znanost, sport i nacionalne manjine Ana Mušlek
U prostorijama županijske uprave održali su radni sastanak s ravnateljima srednjih škola, kojima je osnivač naša županija, te ravnateljem Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja Vinkom Filipovićem. U prvom dijelu sastanka, gdje su bili prisutni samo ravnatelji županijskih srednjih škola, bilo je riječi o promociji ovogodišnjih upisa u srednje škole. Odluka o upisu učenika u prvi razred srednje škole trenutno je u postupku e-savjetovanja, a njome se utvrđuje postupak i način upisa učenika, broj upisanih mjesta u razrednim odjelima prvih razreda srednjih škola, rokovi za prijavu i upis te ostali uvjeti i postupci. Uz klasične oblike promocije planira se i prezentacija škola i zanimanja na gradskim trgovima u sva tri županijska grada, Koprivnici, Križevcima i Đurđevcu, a na sastanku su dogovoreni detalji oko organizacije takvih aktivnosti. Također se planira predstavljanje srednjih škola putem medija, a po treći put će se izraditi i vodiče kroz srednje škole naše županije s relevantnim informacijama za učenike i roditelje. U drugom dijelu sastanka ravnateljima se pridružio i ravnatelj Filipović, koji je okupljenima prezentirao i analizirao rezultate državne mature prošle godine za našu županiju. U usporedbi s državnom razinom u obveznim i najzastupljenim izbornim predmetima, kazao je kako se županijske škole nalaze u državnom prosjeku što se tiče polaganja mature. Ravnatelj Filipović još je govorio i o probnim ispitima za treće i četvrte razrede srednjih škola, te zahvalio županu i suradnicima na gostoprimstvu, kao i ravnateljima te svima koji su bili uključeni u pripremu i provedbu ispita državne mature. Župan Darko Koren sa zamjenikom župana Ratimirom Ljubićem te pročelnicima Anom Ušlek posjetio je dan otvorenih vrata Koprivničke gimnazije Fran Galović, koja slavi 116. godišnjicu škole. Župana i suradnike dočekao je ravnatelj škole Vjekoslav Robotić, koji ih je proveo učionicama i brojnim programima, radionicama i izložbama koje su gimnazijalci u suradnji s nastavnicima pripremili za sve posjetitelje. Ravnatelj Robotić zahvalio je županiji na podršci te predstavio i neke od aktualnih projekata koje gimnazija trenutno provodi, napomenuvši kako škola kontinuirano unaprijeđuje školske programe i izvan nastavne aktivnosti kako bi učenici dobili što bolju naobrazbu za daljnje školovanje na fakultetima. Župan je svim učenicima, nastavnicima i osoblju škole čestitao 116. rođendan te pohvalio odlične rezultate koje Koprivnička gimnazija tradicionalno ostvaruje na natjecanjima, ali i na državnoj maturi koja uskoro očekuje maturante. Škola je po broju projekata i kvaliteti programa u samom državnom vrhu i na ponos je cijele županije, poručuje župan, te dodao kako županija cijeni izvrsnost i motivaciju nastavnika i učenika, te da će i dalje biti snažan oslonac u razvoju i stvaranju najboljih uvjeta za rad. Prva smotra vatrogasnih vozila i opreme s područja naše županije će se u organizaciji Vatrogasne zajednice županije održati sutra u subotu 30. travnja u vremenu od 10 do 12 sati na prostoru sajmišta u Koprivnici. Na smotri će s 30 vozila i opremom sudjelovati pripadnici javnih vatrogasnih postrojbi i dobrovoljnih vatrogasnih društava s područja županije, koji će posjetiteljima pokazati opremljenost vatrogasnih organizacija i sustav unapređenja zaštite od požara. Naša županija prema broju vatrogasaca u odnosu na broj stanovnika jedna od najvatrogasnijih hrvatskih županija. Vatrogasni sustav predstavlja najznačajniji operativni kapacitet i temelj županijskog sustava zaštite i spašavanja, u kojemu s profesionalne vatrogasce u javnim postrojbama Koprivnica, Križevci i Đurđevac djeluje i velik broj vatrogasaca iz dobrovoljnih vatrogasnih društava s područja županije. Dodajmo kako Koprivnička Križevačka županija kontinuiranim ulaganjima u vatrogasni sustav pomaže rad brojnih dobrovoljnih vatrogasnih društava, osigurava modernizaciju opreme, natjecanja i pokazne vježbe, te cijeni profesionalnost, hrabrost i predanost u obavljanju ove humane profesije, koja ulijeva veliku sigurnost stanovnicima naše županije u svim situacijama, a posebno onim u kojima vatrogasci riskiraju vlastite živote i zdravlje kako bi zaštitili druge. U prostorijama Hrvatske gospodarske komore Koprivnica održan je susret s delegacijom austrijskih gospodarstvenika na temu gospodarenja otpadom u Hrvatskoj, kojem je ispred naše županije prisustvovao župan Darko Koren sa suradnicima. Župan Koren podržao je inicijativu i predstavio gospodarske posebnosti županije i projekte koji se trenutno provode na području iste, naglasivši kako je u tijeku realizacija kapitalnih investicija u iznosu od preko 5,2 milijardi kuna. Nakon susreta u Koprivnici, austrijska delegacija nastavila je posjet u Križevcima, gdje su posjetili razvojni centar i tehnološki park, odlagalište otpada i reciklažno dvorište, te se susreli s gradonačelnikom Marijom Rajinom i suradnicima.
Nakon obavljenog tehničkog pregleda općini Podravske Sesvete izdana je uporabna dozvola za izrađenu građevinu montažne tribine na sportskom igralištu Tribina Jug 1. Tehničkom pregledu nazočili su Jelena Barić, voditeljica tehničkog pregleda, Igor Kolar, neovisni stručni suradnik za građevinsko-obrtničke poslove, Sonja Liščić, predstavnik Ministarstva unutarnjih poslova, Blaženka Seleš, predstavnik Državnog inspektorata, Martina Vrabelj-Šegovec, glavni inženjer gradilišta, Ivica Gregurec, predstavnik firme koja je radila tamo, Vedran Petrović, projektni izvedbeni projektant, a Petar Derežić, nadzorni inženjer. S njima je bio i općinski načelnik Mladen Sitek. Hrvatski savez udruga cerebralne i dječje paralize nositelj je programa Klubovi korisnika Klub Aktiv u sklopu trogodišnjeg programa razvoj i širenje mreže socijalnih usluga koje pružaju udruge. Program je to koji se uz udruge i društva iz Siska, Virovitice, Daruvara i Našica provodi u Đurđevcu, točnije u gradskom društvu osoba s invaliditetom. Sam program u emisiji Krila Anđela predstavila nam je izvršna direktorica Hrvatskog saveza udruga cerebralne i dječje paralize Mirjana Markovinović. To je program koji je naš savez započeo još 2017. godine. Prvi ciklus je bio do 2020. i sad je sljedeći taj drugi ciklus do 2023. godine. Konkretno Gradsko društvo Đurđevac je udruga koja vrlo lijepo surađuje sa našim savezom i vrlo rado se odaziva na programske aktivnosti koje savez kroz svoju programsku djelatnost osigurava i na tragu toga, a upravo sa ciljem, kažem, to je sve negdje opisano i kroz planove i kroz mjere i aktivnosti, je pokušaj izjednačavanja mogućnosti za osobe s invaliditetom, pa sada ako konkretno govorimo o Klubu Aktiv, to je da detektiramo, da pronađemo osobe u vašoj zajednici koje su možda previše u svojim kućama, u svojim domovima, koje su izolirane, koje su možda isključene i da ih sa određenim klubskim aktivnostima privučemo ponovo u zajednicu, da ih ojačamo, osnažimo, da osobe postanu aktivnije, uključenije, samostalnije, da poprave možda svoje samopouzdanje, da imaju prostor za druženje, da upoznaju nekog novog i na kraju krajeva da rade na sebi. Rekla je izvršna direktorica Markovinović, te naglasila kako je grad Đurđevac otvorena zajednica koja je uključiva i ima fokus osobe s invaliditetom uz pozitivne pomake. Klub Aktive s provođenjem završava u svibnju, a hoće li se nastaviti ovisi o raspisivanju novih natječaja, ali i sluhu lokalnih zajednica koje slične programe mogu nastaviti, sufinancirati neovisno o savezu. Ciljevi programa dosad su postignuti i polučili su pozitivne rezultate i reakcije. Mi pokušavamo malo ukrasti neke ideje našega saveza, odnosno implementirati i u druge projekte koje provodimo, tako da recimo ista ta grupa ljudi s istom tom voditeljicom, na primjer, svaki ponedjeljak odlaze u Koprivnicu na bazene gdje imaju vježbe u vodi i tako to. Znači ciljano, organizirano, ne sad idemo na kupanje, ima i toga na kraju, ali znači s ciljem poboljšanja njihovog zdravstvenog stanja i to. A to recimo nam dijelom pokriva grad Đurđevac preko projekta, a dijelom pokriva županija, tako da smo mi već počeli se boriti da se barem jednim dijelom, barem na neki način, barem neke aktivnosti iz toga svega nastave i da se ta jedna mala grupica ljudi, ali složnih i jako entuzijastičnih, da se ne razbije, da ostanu takvi puni poleta i elana i od 7 do 77 zaista su u tome. Rekla je tajnica Gradskog društva osoba s invaliditetom grada Đurđevca Mirjana Šandor. Dodajemo i kako se 5. svibnja obilježava Nacionalni dan osoba s cerebralnom paralizom, u sklopu kojeg Hrvatski savez udruga cerebralne i dječje paralize organizira poludnevnu radionicu na kojoj će biti predstavljeni modeli rada udruga članice saveza, među kojima će svoj model rada prezentirati i Gradsko društvo osoba s invaliditetom grada Đurđevca. Emisiju Krila Anđela i pogledajte i na našem YouTube kanalu. Osnovna škola Strahonine
učenici i učiteljice 4. razreda povele su učenike na jednodnevni izlet terensku nastavu, a jedna od njihovih stanica za razgledavanje i učenje bilo je Ušće Mure u Dravu. Učenici su imali prilike naučiti o rijeci Dravi i Muri, njihovim specifičnim karakteristikama, ali i o bogatstvu flore i faune uz ove dvije rijeke. Prošli su cijelu poučnu stazu te su svoja opažanja u prirodnom okruženju provjerili na informativnim pločama. Predavanje za sve učenike razredne nastavne osnovne škole Ferdinandovac održale su predavačice iz Hrvatskih šuma Sonja Rukavina i Emilija Seild. Učenici su imali prilike slušati o tome što šumu čini šumom, koja sva bića i biljke nalazimo u šumiti, koji su u poslovi i zanimanja vezani uz šumu i šumarstvo. Također, učenici područne škole Crnec imali su prilike odslušati još jedno predavanje na temu šuma, koje je održao diplomirani inženjer Tomislav Mađarić. Kultura. U sklopu 5. Međunarodnog kongresa o ruralnom turizmu održana je svečanost dodjele nacionalnih nagrada Suncokret ruralnog turizma Hrvatske u organizaciji Hrvatske udruge za turizam i ruralni razvoj klub Članove selo. Kandidati su se ocjenjivali u 8 kategorija, a 138 prijavljenih projekata iz 19 županija pokazatelj su velike kvalitete projekata u ruralnom turizmu. U našoj županiji nagrade su osvojili i to Zlatnu povelju u kategoriji Aktivni turistički sadržaj u ruralnom prostoru, Posjetiteljski centar Đurđevački Pjesci, Srebrna povelja u kategoriji Turistička seljačka gospodarstva Izletište Gudan, Srebrna povelja u kategoriji Kraft turizam OPG Grošek, Brončana povelja u kategoriji Tradicijska odnosno ruralna domaćinstva Bakina kuća za odmor, a posebno priznanje za očuvanje autohtonih sorti dodijeljeno je Visokom gospodarskom učilištu iz Križevaca i rasadniku Kleščec. Svečanost je uz nagrađene prisustvovala i pomoćnica direktora turističke zajednice naše županije Kristina Sočev. U gradskoj knjižnici Đurđevac predstavljene su tri knjige, Podravski zbornik i Božica Jelušić, mojih 70/50. Nova izdanja predstavili su ravnateljica gradske knjižnice Đurđevac Bernarda Ferderber i glavni odgovorni urednik Robert Čimin, ravnatelj muzeja grada Koprivnice, koji je i izdavač navedenog naslova. Oboje su istaknuli važnost kontinuiranog izlaženja ovog interdisciplinarnog časopisa, koji redovito izlazi od 1975. godine, a pokriva regionalno područje Podravine, te objavljuje znanstvene i stručne radove te priloge iz područja geografije, povijesti, etnologije, antropologije, arheologije, povijesti umjetnosti, arhitekture, konverzacija i restauracije, sociologije, gospodarstva, ekonomije, prirodoslovlja i književnosti. Svoje radove predstavili su i autori iz Đurđevca. Ivana Senjan pisala je o Ivanu Hanžeku, poznatom đurđevačkom glazbeniku, zborovođi i glazbenom pedagogu. Kristina Benko Markovica predstavila je rad i djelovanje ženskog vokalnog sastava Đurđevčice, a Vladimir Miholek predstavio je đurđevačkog liječnika doktora Luju Harazima. Književnica Božica Jelušić uvela je u sadržaj biografske knjige Mojih 70-50 te interpretirala neke od svojih mnogobrojnih pjesama. Uskoro počinje 7. krug fotonatječaja Volim županiju. Natječaj kreće 1. svibnja i trajat će do 15. svibnja, a najbolje fotografije prema mišljenju žirija postat će dio jedinstvene izložbe s motivima iz svih županija. 28. travnja u Društvenom domu u Legradu održana je predstava za mališane. Organizator je bio Dječji vrtić Dabrić Legrad, a osim njih sudjelovali su i mališani Dječjeg vrtića Iskrica iz Đelekovca, Osnovna škola Legrad i Osnovna škola Mihovil Pavlik Miškina Đelekovec. Ovaj lutkarski mjuzikl studija Suncokret uz vrhunske lutke Jakova Gavrana, a u izvedbi Duška Mucala i njegove vesele songove te brojne scenske efekte ima za cilj podučiti djecu lijepom ponašanju. Vrijeme. Sutra na Jadranu većinom sunčano, a u unutrašnjosti sredinom dana i poslijepodne mala do umjerena na oblaka. Vjetar na kopnu slab do umjeren sjeveroistočni i istočni uz najnižu jutarnju temperaturu zraka od 5 do 10 Celzijevih stupnjeva, a najviša dnevna sutra većinom od 17 do 22. U ovom trenutku u Đurđevcu mjerimo 19 Celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.